Kad se male ruke slože, uz pomoć roditelja, oslikavanje fasade postaje zabavno, a dječji vrtić Vrbik dobio je pravi makeover. To su stvarno kreativne, u stvari djeca pokazuju tu neku svoju kreativnost u nekim tim svojim najmlađim godinama i to je ono što je u principu poanta cijele priče, da pokažemo djeci da u stvari sa malo uloženog, sa tim bojama u stvari mogu napraviti veliko osvježenje svog prostora. Portal Klokanica pokrenula je u suradnji s tvrtkama Pevec i Jub društveno odgovoran projekt Dječji vrtić u šarenim bojama. Čitatelji su tijekom kolovoza i rujna prijavljivali vrtiće, uploadanjem fotografije, uz objašnjenje zašto vrtić treba urediti. 6 vrtića je ušlo u finale, a dječji vrtić Vrbik se pokazao kao najjači i zasluženo je pobjedio. Evo, sretna lica djece dokazuju da smo uspjeli napraviti puno za naše igralište, da su i oni jednako sretni što su sudjelovali i što su i oni mogli doprinijeti da njihove igračke izgledaju ljepše i sigurnije. Roditelji koji evo iza mene još uvijek marljivo rade zajedno sa svojom djecom. Sive klupe brzo su poprimile novi izgled i to zahvaljujući vrijednim mališanima. Ja mogu i sam napraviti narodnje. Napravi sam, ajde. Oći ti ovaj kistić. Kad se zbroje dvije boje, dogodi se sreća. Dobije se čudo, to je još jedna boja treća. Ovu pjesmu o bojama skladao je umjetnik Boris Hrepić, a djeca su se oduševila. Prekrasna je atmosfera, roditelji zajedno, djeca zajedno, tete, ravnateljica, mediji, svi su tu uživali, svi su se pretvorili u djecu i uživali i meni je to uvijek stvarno jedno punjenje energije, uvijek u radu sa djecom i baš mi je drago što sam bio tu pozvan. Puno obojenih dječjih ručica, ali nitko nije brinuo, jer prednost Jub boja je ta da se mogu oprati običnom vodom i sapunom. Pevec je omogućio materijale za bojanje, izradu kućice i saniranje građevine na igralištu. Jako nam je drago da se odazvalo ovoliko djece i roditelja i da smo zapravo svi zajedno uspjeli stvoriti mališanima ugodnije mjesto za igru. Proglasili smo i vrtićku junakinju, 6-godišnju Janu, čija je mama prijavila vrtić na preuređenje. Na poklon je dobila Pevecov bicikl. Imam mjesto za Janu da što bolje odvozi. Mi se od prošle zime spremamo nešto napraviti za vrtić, pa nam baš nije išlo i ovo nam je došlo onako ko naručeno. Teta nas je zvala na more da ima akcija, zna da ja imam slike, ja sam prijavila, bilo još prijava osim moja, ali eto mi smo prvi prijavili, pa je onda Jana junak vrtića. Evo ovako zahvaljuju vrtićka djeca, samo da vidite. A ovako zahvaljujem mi svi našim partnerima koji su omogućili da budemo društveno odgovorna kompanija i da zajedno uljepšavamo živote svih građana. Za predah od rada tu je bio Frankov Fora čaj, posebno osmišljen da zadovolji dječje preferencije i zdrava zakuska od organski uzgojenog povrća, koje je osigurao Eko Sever, a pripremio šef Branko Ognjenović. Ono što smo mi zapravo htjeli s ovim čajima je posebnom mješavinom voća i probranih biljaka pružiti nešto posebno za nježno za svakog mališana. Znači jedan zdrav napitak za kojim se nadamo da će uživati i da im je ukusan, koji mogu biti i ujutro i popodne i navečer. Glumica Doris Pinčić-Rogoznica pobrinula se za dječju igraonicu. Djeca imaju instinkt nekakav za ljude, za životinje. Kad mu se netko, a ne samo mom djetetu, vjerujem da je tako sa svom djecom, kad mu se netko iskreno veseli, kad mu netko iskreno pristupa, kako uzvraća osmijehom, radošću, sjajem nekim očima. A kad ono netko, znate kako to neki put reda radi, kao malom djetetu se neko obrati, kao djeca ne razumiju, odmah mu je sve jasno, ono odmah samo krene glavu, kao što sad ti meni tu glumataš, tako da oni sve znaju, mi njima ništa ne možemo lagati, ne možemo ih farbati, možemo im jedino ofarbati klupice i parkić da im izgleda ljepše. Tvrtka Prodis razveselila je mališane novim igračkama, a sve sudionike akcije osiguralo je Jadransko osiguranje. Hvala svima što su glasali za moj vrtić. Zahvaljujući bojem, sve ovo vi danas možete, jer nam je donirala puno, puno.